Pozdrav svima, dobrodošli na moj kanal Anna England na kojemu snimam na hrvatskom i engleskom jeziku. Za današnju temu inspirirala me gospođa sa svojim komentarom koja je rekla: neko vrijeme već gledam tvoj kanal i primijetila sam da si rekla da tvoja djeca ne žive s tobom. Sada ja sam odmah iz toga zaključila kako bi bilo dobro da pričam o toj temi, zato što s jedne strane studirala sam pravo, a s druge strane razvedena sam i imam djecu. I jedan treći razlog je, sjetila sam se nečega što sam ja rekla svojoj susjedi kada sam još bila u braku i kada još nije bilo nikakvih naznaka da će nešto krenuti po zlu. Dakle, krenut ćemo od toga. Sjedim tako sa svojom susjedom na klupi, koja je tada već bila razvedena, i njen dječak koji je možda imao 10-11 godina nije živio s njom. I ona je tada već započela novi život, imala je već djecu u drugom braku i tako. I ja sam nju pitala ovako: pa kako si ti to mogla, ja to nikad ne bi mogla napraviti, apsolutno ne razumijem kako si mogla ostaviti dijete. Tako vam je to bilo tada, jeli? A ona je meni rekla, on je tako na sudu izjavio da želi živjeti sa svojim tatom. Ako ste imali na samom sudu rješavanje svojih pitanja iz braka, što ja nisam, tada će sud uzeti u obzir interes djeteta. Znači, na prvome mjestu što je interes djeteta i sud će procjenjivati što je najbolje za to dijete, znači za svaki konkretan slučaj. Sada, zašto moje kćerke koje imaju sada 15 i 16 godina ne žive sa mnom? Znači, u vrijeme kada sam ja odlučila da trebam otići iz Hrvatske, situacija je bila takva. Samo ja nisam bila sretna. Znači, samo ja nisam bila zadovoljna, samo ja nisam vidjela smisao u svom životu u mojoj zemlji, jer se nisam mogla zaposliti, a naravno svakom treba, dakle, novac, svako mora imati za osnovne stvari, a uostalom kad imate djecu tada im trebate nešto i priuštiti. One su išle u školu, imale su svoj krug prijatelja i nisam mogla zamisliti da sada sve to odjednom za njih nestane, znači glazbena škola, škola, prijatelji, grad u kojem su rođene i živjele i u kojem sve poznaju i u kojem su im i bake, i djedovi i tata. On je još jedna posebna priča, znači on je isto osoba koja je trebala podršku i potporu. A kada bih ja apsolutno sve uzela u tom času, ja mislim da bih on sasvim kao osoba bio beznadan i ne bi imao više motivacije za život da nastavi svoju borbu koju on ima, a koja je posebna priča i njegova intimna priča, i naravno da onda o tome neću govoriti. Dakle, govorim samo o svojoj odluci zašto sam je donijela. I tako sam ja zaključila da je jedina osoba koja zapravo treba napraviti neki korak ja. Da su one sada tinejdžerice, da im treba njihova škola, da im trebaju najviše njihovi prijatelji. A mama ne treba više biti tamo da ih umiva, kupa, oblači. Naravno da je mama uvijek mama i naravno da je ona uvijek potrebna i za savjet i da se samo s njom pije kava i sjedi i razgovara i provodi vrijeme. Ali u mojoj priči to nije bilo jednostavno moguće. I kada sam ja uzela sve to u obzir, ja sam zaključila da je u najboljem interesu mojih kćeri da ostanu živjeti sa svojim tatom.
i da je najboljem interesu njihovog tate da ima takvu jednu potporu kao što su njegove vlastite kćeri. A da sam ja s druge strane dovoljno osnažila da mogu staviti kao prioritet to da im mogu nešto priuštiti, dakle da zarađujem novac i da se onda na neki način brinem i o svojoj budućnosti, pa da recimo ne spadnem u nekakvim 60. i 70. godinama na njihova leđa, da nemam svoju mirovinu, da nisam radila. Jer sam ja provela s njima njihovo djetinjstvo, brinući se za njih, igrajući se s njima, uživajući, učeći. I doista mogu reći da je to jedno predivno vrijeme i da se osjećam ispunjeno kao majka. I da se osjećam ponosno na svoje kćeri i na to kako one uče i jednostavno kakve jesu kao osobe. Eto. Hvala na pitanju, draga moja gledateljice youtuberice. Evo, to je iz moga ugla, kako i zašto. Ja kada govorim o intimnim stvarima, uvijek ću samo govoriti iz svoga ugla, neću govoriti o nikakvim privatnim pitanjima drugih osoba koje su možda moji prijatelji ili obitelj. Dakle, samo ću govoriti onako iz svoga ugla. Puno vas pozdravljam. Recite mi da li ste vi imali sličnih situacija, kako ste ih riješili i ako ste sada u nekakvim nedoumicama, molim vas, mislite najprije na interes djeteta. Evo, nekada sa strane izgleda drugim ljudima nešto nerazumno, nemoguće, da vi to nikada ne biste napravili. Evo, tako sam i ja bila prema svojoj susjedi, nepravedna na neki način, možda je to ženu i u tom času zabolilo, a ja sam tada onako kao iz topa rekla kao, ma ja to nikad nema ni na kraj pameti da bi ja to ikada napravila, jel? Ma nikad ja to ne bi mogla napraviti. Eto, nikada ne recite nikad jer ne znate što život nosi. Puno pozdrava za danas. Nadam se da ste dobro svi, držite se. Ako je naišao neki trenutak koji nije dobar, sutra je novi dan. Puno pozdrava.